Dr. Ahmet Alibašić je naš današnji četvrti izlagač sa Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. On je autor gotovo antologijskog teksta pod naslovom Vjeronauka u državnim školama u Europi. On je danas sa nama i za potrebe rada ovoga kongresa obratit će nam se izlaganjem o temi Vjeronauka u tranziciji iz prošlosti u budućnost. Doktore, izvolite. Hvala Zehra Hanuma. Poštovani Reis Ulema, poštovani dekane, uvažene muftije, drage vjeroučiteljice i vjeroučitelji, cijenjeni gosti. Assalamu alaikum i dobar vam dan. Prije 20 godina neki dalekovidni ljudi posadili su slabašnu sadnicu vjeronauke u naš obrazovni sistem. Do danas je ta sadnica izrasla u rodnu voćku koja svoje sočne plodove u vidu vjerskog opismenjavanja i odgoja dobrohotno nudi svima oko sebe. Većina roditelja i učenika naše zemlje s radošću konzumiraju njene plodove. Nekima se pak ti plodovi baš i ne sviđaju i to je njihov legitiman izbor. Rado ćemo im pomoći da i oni sebi zasade voćku po svome ukusu. To svakako ne znači da možemo mirno gledati da neko lomi grane naše voćke. A dva su načina da oni koji ne uviđaju vrijednost posla koji radite uspiju. Prvi je da vjeronauku obesmisle ili je silom protjeraju iz škole. Taj scenarij je za sad malo vjerovatan, s obzirom da svake godine vjeronauka na svojevrsnom referendumu dobije podršku 95% glasova u osnovnim i oko 80% u srednjim školama. U slobodnim društvima nema te razumne politike, političara ili stranke koji će se suprotstaviti ovolikoj većini. Drugi način je da vam odvrate pažnju od vašeg osnovnog poslanja tako da svoj posao više ne radite čestito. Ako bi uspjeli u ovom posljednjem, lahko bi im pošlo za rukom da ostvare i svoj osnovni cilj. Ova druga opasnost mi se čini vjerovatnijom. Zato vas molim da ostanete fokusirani na učenike i ne upadnete u postavljenu vam zamku. Odupremo li se tome jednoga dana, bit ćemo zahvalni protivnicima vjeronauke što su spasili i nas i vjeronauku od naših ljudskih slabosti i nisu dopustili da se ovaj predmet pretvori u novi marksizam. U godinama iza nas mnogo toga je rečeno i napisano o vjeronauci. Dozvolite mi da ovom prilikom istaknem samo par razloga zašto je ona važna ne samo za nas vjernike, već i za ukupno bosansko-hercegovačko društvo. Prvo, živimo u zemlji i svijetu različitih vjera i kultura, pri čemu vjera iz dana u dan dobiva na važnosti. Takav razvoj događaja je neočekivan, pošto su cijelo 20. stoljeće govorili da se mi vjernici borimo za izgubljenu stvar, da vjera nema budućnost i da je pitanje vremena kada će vjeri i formalno biti pročitana ili objavljena osmrtnica u javnome životu. Danas, međutim, sve govori da će uz rasu, džender i etnicitet vjera u najznačajnijoj mjeri određivati naše identitete u 21. stoljeću. Nadam se svakako na dobro svih nas. Za vjernike oživljeni vjerski identiteti nisu loša vijest. Naprotiv, različitost je potencijalno bogatstvo i poticaj na olimpijadu dobrih dijela, kako kaže Kur'an, festebikul hajrat. Pluralnost je prokletstvo samo kada ne znamo svojim razlikama upravljati. Svaki neuspjeh u tom smislu skupo se plaća. Zanimljivo je ipak da se ogromna energija ulaže u savladavanje vještine upravljanja malim preduzećima, dok se upravljanju društvima u našem obrazovanju posvećuje jako malo pažnje. Postoje dva glavna pristupa upravljanju pluralnim društvima. Jedan ide ka negiranju razlika i njihovom potiskivanju i isključivanju. Mi smo taj pristup probali od 45. do 90. godine i skupo platili neuspjeh, kada je ono što je na silu potiskivano pomalo osvetnički i vrlo nasilno vratilo se na javnu scenu. Jedan od razloga neuspjeha je bio i u životnoj činjenici da potpuno neutralni, takozvani goli javni prostor ne postoji. To je mit. Javni prostor bez ijedne vjere i svjetonazora je nužno bezbožan.
i samim tim u odnosu na vjere diskriminirajući javni prostor. Javni prostor je mnogo istinski neutralniji kada na približno jednak način uključuje maksimalan broj svjetonazora. Ovdje nemamo vremena da pravimo teorijsku, vrlo važnu distinkciju između zajedničkog prostora, političkog prostora i javnih institucija i mjesta vjere u svakom od njih. Ako dakle isključivanje za nas nije opcija, onda je alternativa uključivanje različitih pogleda uz izgradnju međuvjerskih i međukulturnih kompetencija koje će nas spremiti da se nosimo sa izazovima zajedničkog življenja. Bosanska porodica nije se kadra sama nositi sa zadatkom vjerskog opismenjavanja jer ni sama nije dovoljno vjerski obrazovana. Vi svi znate, u našim porodicama najčešće citiran kuranski ajet jeste pomozi sebi pa će ti Bog pomoći. Tako. Neki dan sam pročitao da je to i u Americi najcitiraniji citat iz Biblije, također nema ni u Bibliji to normalno citata. Nisu to kadre ni vjerske zajednice, dakle vjerski opismenjavati jesu one koji idu u džamije i crkve, ali već govorimo o svim građanima, dakle to nisu kadre ni vjerske zajednice iz više razloga. Između ostalog, one nikada ranije svoju vjeru nisu naučavale za liberalno demokratsko društvo i u prisustvu drugoga. One također uglavnom nemaju sva ona znanja, umijeća i resurse koji su potrebni za takvo nešto, ali one to mogu i jesu sposobne i kadre činiti u saradnji sa roditeljima i sa državom. Ima mišljenja da bi izazovu vjerskog opismenjavanja mnogo bolje mogao odgovoriti predmet o vjerama, a ne, dakle, kultura, religija, kako se kod nas obično kaže, a ne konfesionalna vjeronauka. To je samo djelimično tačno. Naime, kao što primjećuje Steven Protero, vrlo popularan autor na temu vjere u školama posljednjih nekoliko godina, vjere su kao i jezici, vrlo specifična stvorenja. I kao što je nemoguće govoriti jezik općenito, isto tako, već moramo izabrati jedan specifičan jezik koga ćemo govoriti, isto tako nije moguće poznavati i biti vjerski pismen u apstraktnom smislu. Morate naime izabrati jedan jezik na kome ćete se izražavati. U tom smislu vjeronauka je maternji jezik, a kultura religija, komparativno obrazovanje u drugim religijama je drugi ili treći jezik koga odaberete da naučite nakon što ste savladali svoj maternji jezik. Drugo, imajući u vidu povratak vjere na društvenu pozornicu, bilo bi vrlo opasno djecu, kao što je i gospodin Šepić primijetio, koja će po svim analizama vjerovatno biti vjernici, ostaviti vjerski nepismenim ili njihovo vjersko opismenjavanje prepustiti slučaju. Njihova vjera će ih potaći da traže odgovore. U svijetu internetske komunikacije najveće šanse da će ih naći kod svakovrsnih ekstremista, bilo onih koji ne vole njihovu vjeru, islamofoba u ovom našem slučaju, ili kod ekstremista i militanata koji im nude svoja tumačenja i svoje odgovore na pitanje na koje traže odgovor. Danas, više nego ikada, vjera bez znanja je opasna pojava. Veliki posao u ovom smislu je urađen, a novi je pred nama svake godine, sa svakom novom generacijom učenika. Ponekad nas količina problema i devijantnih ponašanja u našem društvu obeshrabruje. Ali nije naša misija da ispravimo sve i jednu devijaciju, već da u društveno tijesto umjesimo pozitivnu energiju koja će poput kvasca od tijesta napraviti ukusan somun. Energiju koja će naš zajednički život učiniti mogućim i podnošljivim. Treće, vjeronauka nam pomaže i da što bezbolnije pređemo iz prošlosti u budućnost. No, da bismo istinski iskoračili iz prošlosti, potrebno je da promijenimo svoje navike, uključujući sviknutost na neslobodu i zavisnost od drugima. Kada su Musa a.s. i njegov narod prije više od 3000 godina trebali napraviti takav iskorak iz ropstva u slobodu, Bog im je dao 40 godina i čitavu Sinajsku goru da odgoje nove slobodne generacije koje će znati cijeniti svoju domovinu i svoju slobodu. Mi danas nemamo ni 40 godina, ni priliku da se izoliramo i u pustinji odgojimo nove generacije. Umjesto toga,
u saradnji sa roditeljima i ostalim kolegama, učiteljima, nastavnicima i profesorima, od učionice trebamo napraviti svoju Sinajsku goru. Platformu gdje ćemo odgajati nove generacije, neopterećene tegovima prošlosti, generacije koje će voljeti svoje, a poštovati tuđe, koje se neće stidjeti svoga identiteta, koje neće biti epistemološki ovisne ni o svojoj prošlosti, ni o drugim tradicijama, koje konačno neće biti ni sujevjerne, ni praznovjerne. Garancija da to možemo su s jedne strane roditeljska ljubav koja će učiniti i dati sve da njihovoj djeci bude bolje nego njima, i s druge strane vaše znanje i vaša predanost svome pozivu. Dopustite mi da prije nego što završim, da vam prenesem jedno, čini mi se za nas vrlo interesantno iskustvo bivšeg francuskog diplomate Stevana Hessela. Ja, pravo da vam kažem, ne znam ovo dobro izgovoriti. On danas ima 94 godine, prošle godine je boravio u Sarajevu. Borio se sa generalom de Gaulleom za oslobađanje Francuske. Prošao kroz više nacističkih logora, koncentracionih logora, učestvovao u pisanju Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija i tako dalje. Ukratko, služio Francuskoj i čovječanstvu cijel svoj život. Prošle godine napisao je kratak i, moram kazati, stilski neimpresivan članak Pobunite se. U njemu je svoje čitaoce pozvao da dignu glas protiv nepravde u svijetu, posebno na sve veći jaz između bogatih i siromašnih i na patnje Palestinaca. Kako je esej za samo par mjeseci prodan u više od 500.000 primjeraka, studenti njegovog bivšeg univerziteta u Parizu pozvali su ga da im održi predavanje. Zahvaljujući pritiscima jednog lobija, rektorica univerziteta je otkazala gostoprimstvo gospodinu Hesselu. Zabranu su podržali i neki ministri i neki javni intelektualci u Francuskoj. Ali to nije spriječilo prodaju ovog eseja u više od 3,5 milijuna primjeraka. Ja u ovome slučaju čitam dvije pouke za nas. Prvo, kada imate kvalitetnu ideju, kvalitetnu uslugu i kvalitetan proizvod, teško vas je zaustaviti. I drugo, i u liberalnoj demokratiji život je borba. Ona, liberalna demokratija, ne dokida sukobe ideja i interesa. Ona ih samo regulira. Zato borite se, ili bolje rečeno, nastavite se boriti i svakako pročitajte ovaj esej. Dragi vjeroučitelji, svaki od razloga koje sam naveo za vjeronauku je ujedno jedan zadatak pred vama. Zadataka je očito mnogo, a šefova znam da imate puno. Budite međutim ponosni na svoj poziv, jer imate priliku da kada čestito uradite svoj posao, dobijete i ovo zemaljsku i ahiretsku nagradu. Malo je takvih sretnika danas. Hvala svima koji su doprinijeli da vjeronauka bude jedna uspješna priča u zemlji velikih neuspjeha. Hvala organizatorima na ukazanoj počasti i prilici da vam se obratim. Hvala svima vama na pažnju i računajte na mene, ako Bog da, i u ličnom kapacitetu i kao člana Centra za napredne studije i profesora na Fakultetu islamskih nauka i u budućnosti. Bog vas blagoslovio i pomogao. Hvala vam.